Dobar dan, poštovani gledatelji. Danas ćemo predstaviti roman Otac gorio. Sa mnom je stručnjakinja za analiziranje lektira, Rebeka Gašpar-Curman. Dobar dan, hvala vam na pozivu u vašu emisiju. Molim vas da nam odmah na početku kažete nešto o romanu. Otac gorio je roman kojeg je napisao Honoré de Balzac. Ranje romana se odvija u Parizu i opisuje život Parižana u ono vrijeme. U romanu imamo tri teme: neizmjerna ljubav oca Goriota prema njegovim kćerima, želja za uspjehom mladog ambicioznog studenta i spletke kriminalca Votrena. Pri početku samog dijela nailazimo na opis pansiona gospođe Voke u kojem saznajemo na kojem katu koji lik živi. To nam je vrlo bitan podatak jer iz toga saznajemo socijalno i financijsko stanje lika. Nebrigu kćeri prema svojem ocu vidjet ćemo u sljedećoj epizodi koja se nalazi na samom kraju. Saznajemo Goriotove čežnje i nadanja u zadnjem trenutku njegova života. Moj son kćer rekao da će doći za ne Kristofe. Tako je, će Gorio, obećali su da će doći. Pođi opet k njima. Reci da se ne osjećam dobro. Želim ih opet vidjeti i zagrliti. Želite li da mi još nešto kaže? Reci mi samo to, ali nemoj previše plašiti. Tamo kamo ću otići bit će im vrlo pusto, ali već sam navikao biti bez svojih kćeri od kada su otišle. Vaše kćeri su vas zaista povrijedile, ali nadam se da će doći sada kada ste u ovako teškoj situaciji. Sve sam im pružio žen. Uvijek sam želio sve najbolje. Sve sam žrtvo radi njih, a zapravo sam im volio samo kada sam imao novac. Njihovi muževi su ih promijenili? E, moje žen, promijenio ih je novac i pohlepa. Ali kakve god one bile, ja ih i dalje volim. Želim da se sad ovaj pored mene, barem kada mi je ovako teško. Ne brinite se, čiča. Doći će one. Ipak ste im vi otac. Oh, Bože. Kristofer je tako glup. Trebao sam ja otići po vaši kćeri. On im sigurno neće reći sve. Da su oni sad tu, uopće se ne bi žalio. Ne bih osjećao ovoliku bol. Gospodine Rastinjak, najprije sam išao gospođi Grobst. S njom nisam mogao razgovarati jer sam rekao da je zauzeta sa mužem. Što je s drugom kćeri? Gospođu Borunicu nisam ni vidio. Kažu da se kasno vratila sa bala, te da se ne smije buditi prije podne. Pa zar mu stvarno nijedna kći neće doći? Idem im odmah pisati. Očigledno ne znaju da je otac u jako lošem stanju. Piši im, Evgene. Moraš pomoći Goriju. Za nijedna neće doći. Znao sam da im je stalo samo do mog novca. I da nisam odgodio kako treba. Je li vam bolje, oče? Bilo bi mi bolje da su došle. Zaista je želim vidjeti. Nisam znao da me ne žele vidjeti čak niti prije moje smrti. Ne brinite se, čiča. Ima još nade da će doći. Oni su moji kćeri. Imam ih pravo vidjeti. Pa ja sam im otac, a nekada sam ispunjavao sve njihove želje. Želim da su pored mene. Žen, oni su mi sve. Hajde, lezite i odmorite se, moj čiča Gorio. Ne brinite se, pisat ću im, a ako ne dođu, otići ću po njih odmah, čim prođe podne. Ovdje smo mogli jasno vidjeti kako je Gorioa njegova ljubav prema kćerima ga uništila. Nadalje, one i dalje samo mare samo za sebe i svoje potrebe. Zanimaju samo materijalne stvari, haljine, dragulji. Jedini koji je bio uz Gorioa do samoga kraja, pa čak i platio njegov sprovod je Eugene. On je mladi student iz provincije koji također živi na trećem katu kod gospođe Voke. Dolazi iz siromašne plemičke obitelji koja mu je svake godine slala novac za njegovo školovanje. No on se jako užasno osjeća kada svaki put potroši svoj novac na izlaske i odjeću. No savjest umiruje obećanjem da će uzdržavati svoju obitelj kad se obogati.
traži razne načine da uspije, a uspjeti znači biti bogat. Da bi to ostvario, morat će preći preko svojih ideala. U sljedećoj epizodi pogledat ćemo što mu savjetuju vikontesa i vojvotkinja. Ako želite uspjeti, najprije budite malo suzdržani. O, dobar dan, draga moja. Koje dobre misli mogu zahvaliti sreću što te vidim, draga moja Antonijeta? Pa, pomislila sam da ste sami, da sam znala da ste zauzeti. Gospodine Eugen de Rastinjak, moj rođak. Klara, vi začelo znate da se sutra objavljaju vjenčanje gospodine de Juta Pinte i gospođice de Rakfit. Nijedna od onih glasa na kojem se zabavio budale. Napokon, on je danas na večeri kod njih. Uvjeti su utvrđeni. Zbilje me čudi što ste tako slabo obavješteni. Kako ste to dakle glupost učinili, gospodine? Ovo je jadno dijete tek nedavno bačeno u visoko društvo, pa ne razumije ništa do onoga o čemu pričamo. Ovaj ćemo razgovor završiti sutra. Gospođo, ja sam, ne znajući, zario bodeš u srce profece Derestu. Nisam znao što činim. U tome je moj grijeh. Vi nastavljate viđati ljude koji svjesno čine zlo, a možda ih se i bojite. Dok onoga koji nesvjesno ranjava, svatko smatra gluponom, te ga svi preziru. Zamislite, uspio sam zadobiti naklonost grofa, jer moram reći, gospođo, ja sam sad tek jadni student, vrlo usamljen i vrlo siromašan. Nemojte to govoriti, gospodine. Mi žene nikad ne želimo ono što nitko ne želi. A gospodin došao? Da, on je došao, draga moja, i traži učiteljicu koja će ga podučiti dobrom je ukusu. Nečime sam uvrijedio groficu. Uostalom, poprilično sam se dobro razumio s mužem, a i žena me je neko vrijeme podnosila. Sve dok mi nije palo na pamet da im kažem kako poznajem čovjeka kojega sam vidio neki dan, koji izlazi nekim skrivenim stubištem i koji je od nju nekakvog hodnika poljubio profesor. Ah, sad znam. Ona je kći prođača tjestanina, ženica koja je uspjela biti predstavljena na dvoru istog dana kad i kći nekog slastičara. Kralj se počeo smijati i ispričao neku šalu na latinskom. Zar se sjećate, Klara? Kako je to bilo? Ljudi? Ah, on je njezin otac. Odrekli su se svoje koca. Pa da, svoje koca. Jadnog oca. Oca koji im je dao svakoj po 600.000 franaka kako bih usrećio dobrom udajom. U 2 godine zetovi su ga istirali iz svoje blizine kao posljednjeg bjednika. Eh, Bože moj, da, to izgleda zbilja grozno, ipak slične stvari vidimo svaki dan. Recite mi, draga moja, jeste li ikad razmišljali tko je to zet? Zet je muškarac s kojim ćemo odgojiti neko drago malo dijete. Kći će biti rado svoje obitelji kroz 17 godina, a kad nam je taj čovjek oduzme, najprije će se poslužiti ljubavlju, kao sjekirom. Ne bi li u srcu i duši tog malog anđela presjekala sve osjećaje koje su vezale u svoju obitelj? Jučer naša kći je bila za nas sve, a sljedećeg dana ona se pretvara u našu neprijateljicu. Imaš pravo. I onda se ljudi pitaju događa li se u današnjem društvu još išta dramatično. Ali drama zetova je strašna i da ne pričamo o našim brakovima koji su se pretvorili u priličnu glupost. Potpuno mi jasno što se dogodilo tom starom proizvođaču tjestanina. Mislim da je taj otac dao sve, a kad su kćeri iscedili limun, ostavile su koru na ulici. Svijet je bestidan. Bestidan? Nije. Svijet ide samo svojim tokom i to je sve. Ja mislim kao i vi, svijet je kaviža. Pokušamo barem nas dvije ostati na visini. Žene su sigurno uživale zbog uloge koje su imale tada u visokom društvu. Ne bih rekla. One postaju sredstvom za ostvarivanje nemoralnih probitaka. No, da se vratimo na analizu epizode. Visoko društvo je tada bilo veoma okrutno i bešćutno. I odobravali su nemoralne postupke u svrhu stjecanja bogatstva i ugleda. Zato su i plemkinje savjetovale ženu neka zavede bogatu gospođu i tako se probio visoko društvo. A istovremeno su licemjerno osuđivale Goriove kćeri zbog istih postupaka. No, na kraju će žen završiti sa gospođom de Nissenjen. Iako svi pričaju kako su ljudi u tadašnje vrijeme bili
pošteniji i bolji, ovaj nam roman govori baš suprotno. Pokvarenost i razmišljanje društva u to vrijeme najbolje je prikazano u liku Votrena. On je bio bivši šef pariških kriminalaca. I po njegovom mišljenju za uspjeh je dozvoljeno čak i ubiti. Što i predlaže mladome studentu. To ćemo pogledati u sljedećoj epizodi gdje mu govori što treba napraviti kako bi postao uspješan i bogat. Gospodine Žem, vi izgledate kao netko tko savršeno poznaje žargon ženskoga srca. Ženu treba zavoditi pismima, poklonima, ljubavima. Evo, pogledajte iza sebe Pariz. U tom gradu 20 divnih plemena love, neki love savjest, neki love miraz, a neki love uspješnu likvidaciju. Dobro, ali ne kužim kako je Pariz povezan sa pohlepom. Slušajte, Pariz je najsusretljiviji grad na svijetu. Ako vi ovdje uspijete, primat će vas u visoko društvo. Razumijete? Gdje naći takvu djevojku? Vaša je, pred vama. Gospođica Viktorin. Tako je. E, ali kako? Ona vas već voli. Vaša mala barunica Berasija, tako je. Pa pogledajte kako izgleda. Ona nema ni novčića. Aha, tu smo dakle. Viktorinin otac je nitko. On želi ostaviti sve svojem sinu jedincu, a naravno na Viktorininu štetu. Ja ću preuzeti ulogu providnosti, zato jer volim uzeti obranu slabije od jakih. Sličan sam Don Quixotu. Imam prijatelja koji mi je dužan. I on će izazvati tučnjavu sa tom huljom od njezinoga brata. Te ćemo ih sve poslati u carstvo sjena. Koji užas. Ovo ne dolazi u obzir, gospodine Votrin. No. Smirite se malo. Ne ponašajte se kao dijete. Između onoga što vam ja predlažem i onoga što ćete učiniti jednoga dana, samo je razlika u krvi koja nije prolivena. Tišina, gospodine. Tišina. Ne želim vas dalje slušati. Učinit ćete da počnem sumnjati u samoga sebe. Vjerujte mi, gospodine Žen, tajna velikih bogatstava kojima se ne zna izvor nije drugo do neki zaboravljeni zločin koji je bio izveden kako treba. Na svu sreću, Ežen se nije složio s njegovim naumom, no možemo zaključiti kako je Votren zapravo jako mudar i inteligentan i kako je jako zanimljivo zamislio svoj plan. On je tipičan predstavnik kriminalaca, amoralnih i korumpiranih ljudi kojima je najvažniji novac. Svi mi imamo svoje žute minute prema svojim roditeljima, no oni nas neizmjerno jako vole, kao što je Goriot volio svoje čeri. A mi nipošto ne smijemo dozvoliti da budemo Delfin i Anastazije. Nadamo se da smo ovime onima koji su pročitali ovaj roman razjasnili problematiku. Sve ostale pozivamo da ga pročitaju. Danas su sa vama bili Rebeka i Lucija.